Antikrist će prevariti milijune s ova 3 učenja. Morate znati što su. Ta će učenja biti toliko prožimajuća i primamljiva da će većina kršćana biti zavedena. Evo ih, ravno sa stranica vaše Biblije. U 1. stoljeću apostol Ivan se već borio protiv mnogih antikrista i njihovih učenja, kao što smo raspravljali u prethodnom videu, a iz njegovih pisama saznajemo 3 doktrine o antikristu kojih trebamo paziti. Prvo učenje o antikristu navedeno je u 1. Ivanovoj 4, stihovi od 1 do 3. Kaže, svaki duh koji ne ispovijeda da je Isus Krist došao u tijelu nije od Boga. A ovo je duh antikrista. Ili rečeno našim suvremenim terminima, antikrist će učiti da Krist zapravo nije bio potpuno čovjek poput nas. Kako bi se borio protiv ovog krivog učenja, Ivan je napisao, vidjeli smo ga svojim očima. Gledali smo ga, a ruke su ga držale. Ivan je govorio, mi znamo bolje od toga. Vidjeli smo ga. Bili smo tamo s njim. Fizički smo ga dodirnuli. Znamo pouzdano da je bio potpuno čovjek poput nas. Nemojte se prevariti. Isus je bio stvarno fizičko ljudsko biće, ali je bio i jedinstven, jer je imao Božji duh bez mjere. I kao što Matej 1, stih 23 ističe, on je bio Bog s nama, što znači da je on bio onaj koji je bio s Ocem od vječnosti. Ali Filipljanima 2, stihovi od 6 do 8, pokazuje da se nije držao svoje Božje razine postojanja, već se umjesto toga ispraznio i postao čovjek poput nas. 4. poslanica Hebrejima kaže, nemamo velikog svećenika koji ne bi mogao suosjećati s našim slabostima, nego je bio u svemu kušan kao i mi, ali bez grijeha. Nakon što je u potpunosti napustio svoju Božju razinu postojanja, postao je čovjekom, što mu je omogućilo da izabere grijeh. Ipak, dao je savršen primjer, živio u potpunoj poslušnosti i pokazao nam kako pobijediti grijeh. Isus je pokazao da je moguće, zbog čega nas cijelo Sveto pismo potiče da također nadvladamo grijeh i živimo u poslušnosti Božjim zapovjedima. I ovo nas dovodi do drugog antikristova učenja, da ne trebamo držati Božje zapovjedi. Kako bi se borio protiv te lažne ideje, apostol Ivan je objasnio da se kršćani moraju truditi držati zapovjedi kako bi živjeli životom koji je ugodan Bogu. Odmah nakon što je objasnio da su on i ostali apostoli pouzdano znali da je Isus u potpunosti čovjek, Ivan objašnjava kako osoba može biti sigurna da poznaje Boga. Reče, po ovome znamo da ga poznajemo, ako zapovjedi njegove držimo. Tko kaže da ga poznajem, a zapovjedi njegovih ne drži, lažac je i istine nema u njemu. Nastavljate li se boriti protiv ovog lažnog učenja? U 5. poglavlju, stiha 3, on kaže, jer ovo je ljubav Božja, da držimo njegove zapovjedi, a njegove zapovjedi nisu teške. A u 3. poglavlju objašnjava da je grijeh kršenje Božjih zakona i da kršćani moraju živjeti životom poslušnosti. Apostol Pavao također je govorio o antikristu, nazivajući ga bezakonikom, odnosno jedan bez zakona, konkretno Božjih zakona. Reče, i tada će se bezakonik otkriti, kojega će Gospodin uništiti dahom usta svojih i uništiti sjajem dolaska svoga. Dolazak bezakonika je prema djelovanju Sotone sa svom silom, znakovima i lažnim čudesima. Vidjeli smo u prethodnom videu, antikrist će izgledati pravedno, ali će biti daleko od toga. Činit će se kao da usmjerava svijet prema Bogu, ali će zapravo odvratiti ljude od držanja svih 10 zapovjedi. Isus nas je upozorio, tko dakle ukine jednu od ovih zapovjedi, pa bilo i najmanju, i tako uči ljude, zvat će se najmanji u kraljevstvu nebeskom. A tko ih drži i uči držati, zvat će se velik u kraljevstvu nebeskom. Dakle, drugo učenje antikrista, na koje se Ivan posebno obraća, jest da ne trebamo držati Božje zapovjedi. Treće učenje antikrista je da Isus trenutno ne dolazi niti živi u tijelu. 2. Ivanova 7 kaže, jer na svijet dođoše mnogi zavodnici koji ne ispovjedaju Isusa Krista koji dolazi u tijelu. To je zavodnik i antikrist. Ovaj put, umjesto da kažemo da je Isus došao u tijelu u prošlosti, Ivan govori nešto o sadašnjosti, da Isus i danas dolazi u tijelu, sadašnje vrijeme. Pa kako sada živi u tijelu? Odgovor je da Krist živi u pokajničkim, oproštenim i poslušnim kršćanima kroz Duha Svetoga. I on u njima živi svojim istim poslušnim životom koji je živio prije 2000 godina, dajući im snagu da se bore i nadvladaju grijeh baš kao što je on činio. 1. Ivanova 3 stiha 24 kaže, i tko drži zapovjedi njegove, u njemu ostaje, to je Krist, i on, Krist,
u njemu, u kršćanin. Po Duhu Svetom, Krist živi u istinski obraćenim kršćanima, vodi ih, nadahnjuje i osnažuje da drže zapovjedi i žive Božjim načinom života. Prošao je kroz borbe, iskušenja i patnje tijela i pobjedio je. I kad je kušan, on može pomoći onima koji su kušani. Pavao kaže u Galačanima 2 stiha 20, s Kristom sam pribijen na križ. A ja živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. A što sad živim u tijelu, živim u vjeri u Sina Božjega, koji me je ljubio i predao samoga sebe za mene. Jedini način na koji kršćanin može biti opravdan je krvlju Isusa Krista. On ili ona također moraju početi živjeti životom poslušnosti Božjim zakonima i pobijediti grijeh. A upravo snagom Duha Svetoga kršćani mogu pobijediti grijeh, dopuštajući Kristu da živi svoj život u njima kroz taj duh. Međutim, Antikrist ne naučava da Isus to čini u životima današnjih kršćana. Sve antikristove doktrine ukazuju na lažan način štovanja Isusa koji je Isus osudio. On je rekao, mnogi će mi reći u onaj dan, Gospodine, Gospodine, nismo li u Tvoje ime prorokovali i u Tvoje ime zloduhe izgonili i u Tvoje ime mnoga silna djela činili? I tada ću im kazati, nikad vas nisam poznavao, odstupite od mene koji činite bezakonje. Stoga se nemojte iznenaditi. Pripazite na ove 3 doktrine i sjetite se Isusovih jednostavnih uputa. Ako me ljubite, zapovjedi moje održite. Hvala na gledanju. Ako već niste, pretplatite se na naš YouTube kanal kako biste i dalje mogli slušati jasna učenja Biblije. Također, ne zaboravite kliknuti gumb like, a ako želite saznati više, kliknite poveznicu u opisu.